specijalno od gospodina Zorana Čavića iz Novog Sada, Igorana Tepića, majora u policiji. Koliko je pregrbila jada, 19 vakuska brigada, pozdravljam je svakoga vojnika, a najviše jednog poručnika, a najviše jednog poručnika. Sipuljiću, to je tvoja dika, da li pamtiš jednog poručnika, kako živi u tuđeme svijetu, zijamečku osnovo je sve to. Gdje si Gile? Gdje će Jovo sjest? Nek odmori mama. Kad je dječko, svi su dobro znali, zijamečku pomoć su dvali. Nije mogla linija da padne, kada Čavić naređenja dadne, kada Čavić naređenja dadne. Sipuljiću, to je tvoja dika, da li pamtiš jednog poručnika, kako živi u tuđeme svijetu, zijametsko osnovo je sve to. Milenka Vjerenika. Fino. Sada slušam, veći nas je hvali, poslije bitke svi su generali. Vjerujte mi, ja sam tamo bio, najviše je Čavić zaslužio, najviše je Čavić zaslužio. Sipuljiću, to je tvoja dika, da li pamtiš jednog poručnika, kako živi u tuđeme svijetu, zijametsko osnovo je sve to.